Kao što već znate, pre otprilike godinu dana sam radio GeoGuessr u GTA San Andreasu. Sada ću to isto raditi samo u GTA 5. Evo me na ovom ovdje sajtu, znači GTA Guessr, znači Explore Los Santos, znači ovdje imamo više različitih modova, normal mod, hot streak mod, to je valjda onaj najjači mod, versus mod, to je valjda protiv drugih ljudi i ovo je easy mod. Ja ću raditi normal mod, pošto sam kao normalna osoba. Mi treba da pogodimo gdje je ovo ovdje, znači znate već kako funkcioniš, imate ovo ovdje lupu da uvećate, ovdje je slika, znači ovdje treba da pogađate gdje ste. GTA 5 mapu ne znam baš toliko, kao GTA San Andreas lika je, nije da ne znam baš no najjaču fullu, znači okej. Gdje bi ovo moglo da bude? Ovo mi nekako se čini kao da je ova ovdje baza Merryweathera, tako da ne znam gdje bi ovo moglo da bude, znači odmah prva lokacija pa mi zabiberili. Okej, znači meni se to čini kao da je to negdje ovdje, kao da bi bilo kod neke brane. Ovdje sam bio skoro kad sam igrao GTA Online. Imam neki osjećaj da je to ovdje. Ja skroz, brate, na drugi kraj, znači 843 metara promašajka, ništa poena nisam dobio, znači to se ispostavilo da je na kraju ovdje, tako da sam malo ovdje pogrešio, znači idemo sljedeća lokacija. Okej, znači ovo je negdje u centru grada, bravo, nije u centru grada, nije u centru grada, znači okej. Ovo mi se čini kao da je negdje kod aerodroma. Ja mislim da je ovo negdje kod aerodroma, ali nisam siguran. Ja mislim da je to zapravo ova ovdje zgrada. Da, ja mislim da su to ovdje fabrike, ove zgrade, da je to ovo ovdje. Da, i ovdje ima ove zelene površine i to je negdje, znači, negdje na ivici. Znači, ja mislim da je to negdje ovdje. 21 metar promašaja, 489 poena smo dobili, znači evo ga. Dobili smo prve poene ovdje u ovom čudu. I ovdje mi isto odlučili da mi zabibere. Zapravo ja mislim da je baš ovo kod Merryweathera, ali nije, pošto ovdje na mapi nema nigde zelene površine, a ovdje imamo travu, tako da ovo otpada. Ja mislim da je zapravo ovdje, pošto ovdje na mapi se malo vidi ova zelena površina. Ja mislim da je to zapravo ova ovdje zgrada. Ja mislim, ja ću da stavim da je ovdje. Ali nije, brate, nije to 100%, brate, neću onako brzopleto da dam odluku. Možda je ovdje, brate, samo što se ne vidi ova zelena površina na ovoj mapi. Ne znam šta bi sad ovdje, gdje bi ovo ovdje sad stavio. Tad ono 100% će biti negdje u Los Santosu negdje, ali negdje, ne znam ni ja, brate. Ajde, stavit ću da je moja finalna lokacija da je ovdje, znači ja imam neki osjećaj da to tu. I na kraju nije ni bilo ni u Palito Bayu, brate, nije ni bilo ni kod Merryweathera, nego je već bilo ovdje, da se održava ona misija Monkey Business, brate. Ovo mi je mjesto bukvalno zadnje palo na pamet. Okej, znači ovdje mi je isto dalo neku lakšu lokaciju, ovo je negdje u gradu, to je u ovom ovdje delu. Okej, ovdje ima neki kontejneri i ovdje ima ovo drvo, znači znači ja mislim da je to ovdje. Bukvalno ide ovdje i prolazi pored ovog ovdje đavola. Ovdje, moj finalni odgovor je da je to ovdje. Blizu, 77 metara promašaj, 433 poena. Znači vidite da mi ovo nešto slabo ide, pošto sam slabo znam mapu, brate. Još plus ovdje mi dalo teže lokacije, iskreno. Nije mi dalo toliko lake lokacije kao što mi je davalo u San Andreasu. Nije ti davalo lake lokacije u San Andreasu, nego si prešao San Andreas po 699 puta. Okej, posljedna lokacija u ovom iskreno dalo najlakšu do sada. Ovo je negdje ovdje u ovom delu, znači put koji ide ovdje i gore uzbrdo, znači ja mislim da je to baš ovaj ovdje put što ide uzbrdo. Ovo na raskrsnici, nije na raskrsnici, ne vidi se, brate, da je ni bilo gdje. Kao ovo ovdje Vinewood znaku kad se ide. Zapravo ja mislim da je to čak ovdje, znači pošto to vidi se ovaj ovdje put i vidim ovu vam ogradu, tu ogradu bukvalno se sećam da je to negdje u ovom ovdje smeru. 4 metara promašaj, znači 500 poena, znači evo ga, prva lokacija za sada da je 500 od 500, znači 500 poena da sam maksimalno dobio. Znači, continue da vidimo, znači 1422 od 2500, malo lošije, ali šta da se radi. Ovdje normalan mod ispada onako baš težak, brate, mislim, kao nije težak, ali je srednje, brate. Ajde vidimo na easy mod.
gdje će mene da stavlja. Ovdje na Easy mod su baš lake lokacije, okej, ovo znam gdje je. Samo valja to naći na mapi. Tu je onaj skok, jel tu skok onaj? Jeste, to je ovaj ovdje skok. I ovdje je taman ona policijska stanica, bukvalno na sred raskrsnice. Da, bukvalno to je to, 7 metara promašaj, idemo sljedeću lokaciju. Ali bukvalno da je easy, brate. Ovo isto znam, brate, ovo je, nije ni baš ovdje na početku, ni na kraju, nigdje u sredini. 6 metara promašaj 500 poena, ovdje ću imati 2500 kako je krenulo, da. Bukvalno 2500 lagano ovdje. To je ovaj ovdje most, znači policijska stanica ova ovdje, ili ne, to je ovaj ovdje zapravo most, ovdje je ta policijska stanica. Znači prođe se malo policijska stanica, ta nešto mnogo treba, nešto duže treba da se procesuje. Ipak je bio onaj prvi most što sam rekao. Jesam glup. I ovo znam da je. Ništa od 2500 poena. Bukvalno 2500 lagano ovdje. Ovdje ovdje kao dvorana, znači to je, nije na autoputu, ovo nije na autoputu. Ovo je baš ispred ovog ovdje mosta. Bukvalno vidi se ovaj ovdje navoj. 4 metra promašaj. I ovo, okej, i ovo isto prelagano. Bravo, prelagano sad kad promašim. Ne bi trebalo, evo ga, ovo je ovdje kao ušće, ajde da ga nazovemo ušće, jest da nije ušće, ali ajde. Što ide vamo, što ide desno i pravo. To je na ovom ovdje mostu, baš ovdje ispred trave, znači okej, to je tu. Znači 4 metra promašaj 500 poena, 2389 poena. Da nisam promašao onu jednu lokaciju za onaj most, već bi imao kaj maksimalno, ali ništa od toga, okej. Neću baš ovaj easy, malo ću normalca da radim, da malo razmišljam, brate, ovo ovdje, brate, lagano sve. Izgleda da ne radi ovaj hot streak. Ovo isto znam gdje je. Na normalka već znam gdje je, znači ovo bukvalno ću pogoditi tačno u milimetar. To bi trebalo da je tu. Znam da je to negdje uz ovu ovdje ulicu. Iskreno nadam se da je tu, ako nije tu znači ima da polupam sve. Bravo da polupam sve, kaj ako polupam nešto kaj nagrabusio sam ga. I naravno da nije tu, naravno da sam promašio, brate. A imao sam osjećaj da je neki tu, brate, ali eto, osjećaj me vara. Ću pogoditi tačno u milimetar. Ovaj koji je sliku ovo ovdje, je li on normalan? Kako on očekuje ja da znam gdje je ovo? Okej, znači imam neko platno ispred nekog platna da ima neka cev, brate. Kad sam vidio ovu cev, znači odmah sam skonto da nije to na ovom tu mjestu. Neki zid, brate, možda dokovi, brate, nemam blage, brate. Brate, dokovi nisu 100%, brate. Ajde ja ću da stavim, brate, da je to na ovom ovdje mjestu i eto, naravno da nije. To je na ovom ovdje mjestu. Ovaj koji je slikovo, želim mu sve najgore. I ovo ja sad treba nekako da pogodim. Kako su ovi mislili ja ovo da pogodim, ja ne znam, ali ajde, ja ću svakako pogoditi, pošto sam ja profesionalac, bravo profesionalac, ali malo sutra. Nikako ne mogu da prebacim u normalnu modu preko 2000. I kako je krenulo neću ni prebaciti. Ovo je onoj industrijskoj zoni, ovo je ovdje zoni, verovatno. Lesterova fabrika je ovdje, znači ovo je ona Lesterova fabrika. Pa po mom nekom mišljenju, ali mišljenje mi nije ni za onu stvar. To bi trebalo negdje u blizini, ali ovo nije ona njegova fabrika, nema šanse, brate, ovo je nešto drugo, brate, neki propalitet. Ja odustajem, brate, ja nema šanse ovo da pogodim, stavit ću negdje ovdje, brate, pa da ga, zapravo blizu je bilo, brate. Nisam baš toliko pogrešio, ali 123 metara promašaj 387 poena, 609 poena imam za sada, imam još 2 lokacije da pogodim. Ovu lokaciju znam gdje je, da nisam radio ne kluvove za onaj pištolj, za neki pištolj ili za Red Dead Redemption revolver onaj. Su bili u Get Online, oni questovi, da toga nije bilo, ne bi ovo pogodio nikad. Idemo, 4 metara promašaj, 500 poena, prvi put da sam na normal difficulty u 500 poena došao. 1100 poena, ajde sad i ovo da pogodimo. Pa je li ovaj normalan, brate, što je stavio, brate? Šta sad, ja treba da pamtim ovu lokaciju po ovom žbunu pored, brate, ili po ovom ovdje, po ovoj planini, brate, možda ovo ovdje. Vidim vamo, znači, je li ovo most? A nije ovo je brana ona. Znači imamo jedan clue. Znači to su ove ovdje planine. To je moguće da je, nije predaleko, ne bi se vidjela brana odavde. Što je ovo, znači ovo ovdje je
ova planina. Ne vidi se put, znači to je između neke dve planine. Sa koje je ovo strane na brana? A nije, to je s ove strane, mora da bude s ove strane. Znači ja gledam na branu, znači ovo je brana, jel tako je. Ajde nek bude tu. Nije mi nešto, bog zna teorija. 170 poena, 340 metara promašaj, znači 1279 poena. I nisam baš nešto najsjajniji što se tiče GTA 5 mape, kao što možete vidjeti, kad je na easy, kad je lagano mogu sve da pogodim. Na normalno. Neke mi lokacije stavili, znači lede, brate, nema šanse da ih niko pogodi, brate. Ništa ljudi moji, to je to što se tiče ovoga videa. Lajkujte video, subajte se na kanal, pos.